U ovom tutorialu objasnit ću vam navigaciju u editoru. Za kretanje kroz editor koristimo miš i tipkovnicu. Kako bi pomicali kameru, držite desni klik i pomičite miš u željenom smjeru. Za pomicanje naprijed i nazad koristite scroll kotačić na mišu ili tipke W i S na tipkovnici. Za lijevo i desno koristite tipke A i D, a za gore i dolje tipke Q i E. Za kruženje oko objekta držite tipku O i desnu tipku miša te pomičite kameru u željenom smjeru. Za kretanje u bilo kojem smjeru koristite tipke W, A, S i D u kombinaciji sa desnim klikom miša. U svim smjerovima možete se kretati na način da držite scroll tipku te pomičete miš u željenom smjeru. Ako se želite kretati sporije, držite tipku Space u kombinaciji sa ostalim funkcijama za kretanje. Za brzo kretanje držite tipku Shift u kombinaciji sa ostalim funkcijama, a za jako brzo Space i Shift zajedno. Za brzo uvećanje bilo kojeg mjesta u editoru, dva puta kliknite na to mjesto desnim klikom miša. Da biste vratili kameru u horizontalni položaj, pritisnite Ctrl i H. To bi bilo sve u ovom tutorialu. U sljedećem ću vam pokazati kako urediti teren u Lumionu. Hvala vam na pozornosti i lijep pozdrav!